Popusti za njih će iznos biti 300 eura. Ono što iz ovog uvodnog filmića ste mogli vidjeti, mi želimo vratiti obitelji na stadion, želimo da se vrati i onaj identitet prenošenja ljubavi sa koljena na koljeno, sa djeda na unuka, sa djeda na tatu pa na unuka. I zbog toga ove godine smo odlučili uvesti i obiteljske ulaznice. Kad kažem obiteljske ulaznice, to znači da tri i više članova obitelji koji dođu na ticket point i kupe ulaznicu, za njih će cijena biti 300 eura po godišnjoj ulaznici. Važno je napomenuti da oni moraju doći i potvrditi da su rodbina sa drugim članovima i to će biti, neće biti moguće online prodavati takve ulaznice. Za njih smo omogućili, znači mora biti jedan punoljetan, jedan maloljetan. Sad, da li će biti jedan punoljetan i dvoje djece ili jedan punoljetan pa majka punoljetna i troje djece, to nema veze, znači za svakog od njih će tri i više biti ovaj popust. Ono što je važno, za njih smo pripremili mnoge mogućnosti, neke dodatne beneficije i neke dodatne iznenađenja koja ćemo ih obavještavati tijekom sezone. Što se tiče sjevera, tu smo minimalno cijene ulaznica pojedinačnih korigirali iz razloga što smatramo da su cijene prošle sezone slale krivu poruku. Naime, iz podataka vidimo da je veliki broj vlasnika pojedinačnih, znači kupaca pojedinačnih ulaznica, kupovao ulaznica za sjever, ali nisu došli. Na jednoj utakmici pred kraj sezone sam vidio, podatak mi je pokazao član uprave, da je 30% kupca pojedinačne cijene nije došlo na utakmicu. I sa ovim korigiranjem želimo jednostavno poslati poruku da kupac promisli da kad kupi kartu dođe na utakmicu, jer nekome drugome uzima mjesto i imamo onda rasprodani sjever ili niko ne dođe. Cijena godišnjih će biti 170 eura, znači minimalna korekcija, a 120 eura će biti za one ispod 18 i iznad 65. Također obiteljske na sjeveru će biti po 120 eura pojedinačna godišnja za članove obitelji. Zašto smo korigirali cijene? Jednostavno, svjesni smo svi inflacije, svjesni smo svi da cijene organiziranja utakmica idu gore, ali isto tako u odnosu na prošlu sezonu imamo zagarantiranu jednu utakmicu više u Europi domaću. Ono što je još važno reći, ove cijene godišnjih, kad kažemo o Europskoj ligi ili nadamo se Ligi prvaka, će vrijediti isključivo za grupnu fazu. U slučaju prolaska u daljnje natjecanje, što se isto svi nadamo, pravo prvokupa će imati postojeći vlasnici godišnjih ulaznica.